Koji su najčešći uzroci streb grla i osipa? Streb grlo i osip koji ga povremeno prati zove se scarletina infekcija i je uzrokovana bakterijom streptococcus. Širi se kontaktom. Bole se općenito nalazi u djece u dobi od 5 do 15 godina, a najčešće se javlja tijekom jeseni, vjerojatno zbog dulje kontakta djece s jednom i drugom u školskom okruženju. Iako su djeca mlađa od pet godina i odrasli osjetljivi na strep grlo i osip, daleko je rijeđe u tim dobnim skupinama. Ovaj osip je zapravo znagrim iz groznice, reakcija na bakteriju streptococcus. Strep osip se najčešće javlja ispod ruku i na prsima. U većini slučajeva, pacijent će također imati jezik koji je svijetlo crven. Bakterija koja uzrokuje streb grlo i osip može trajati od 2 do 5 dana da se inkubira prije nego što uzrokuje simptome u domaćinu. Škrgavo grlo i blagi umor obično su prethodnici ozbiljnih simptoma koji uzrokuju mnogo više nelagode, kao što su bolno grlobolja i osip, glavobolja, mučnina i umjerena groznica. Dijagnosticirati streb grlo i osip Grlo kultura je preuzeta od strane liječnika porubing jedan pamuk obrisak na pacijenta s krajnika i usta. To se zatim koristi u diagnostičkom postupku koji se naziva brzi test rep, gdje je obrisak stavljen u specijalizirani spremnik u kojem se obavlja test. Ako test pokaže da je pacijent pozitivan, njemu ili njoj će se propisati oralni antibiotik ili dati antibiotik. Liječenje oralnim antibioticima traje desetak dana. Iako se simptomi mogu ukloniti unutar prvih nekoliko dana liječenja, pacijenti s trebgrlom i osipom trebali bi nastaviti uzimati lijekove kako je propisano. Bakterije mogu biti prisutne čak i bez vidljivih simptoma. Home lijekova kao što su pijenje čaja kamilice i gargling slana voda također se može koristiti za ponovno proživjeti bol, ali nikada ne bi trebao biti korišten u mjestu liječenja moguće je da se streb grlo i osip riješe sami bez liječenja antibioticima ali mogu biti opasni i ne preporučuju se kada se ne liječe preostale bakterije mogu se proširiti po cijelom tijelu uzrokujući razne potencijalno opasne infekcije poput cinusitisa reumatske groznice i problema s bubrezima Svatko tko sumnja da on ili ona ima strep grlo treba konzultirati liječnika kako bi zakazao strep test.